Još jedan u nizu komunističkih zločina dogodio se na blagdan Male Gospe 1943. godine u malenom mjestu u Sisačko-moslavačkoj županiji, koje je nekada davno bilo središte hrvatskih plemića i banova Šubića i po kojem su kasnije i prozvani Zrinski. Partizani i četnici ubili su tada gotovo 300 mještana, te su počinili i brojne druge stravične zločine. 9. rujna 1943. godine, kada su partizani zajedno sa četnicima napali staro mjesto Zrinj u srcu Banovine, srušili su selo, zapalili crkve, su srušili ljude, su velik broj ljudi, uglavnom muškaraca, su uglavnom svi ubijeni u tom napadu i nakon napada nekoliko dana i još na križnim putevima. One koji su preživjeli, uglavnom žene i djecu, komunistički režim nakon rata prisilno je raselio i to većinom u kuće oduzete podunavskim Švabama u Slavoniji. Do dana današnjeg preživjelima i njihovim potomcima nije omogućen povratak u Zrin, a hrvatska država nikada nije ukinula presude koje su donijele komunističke vlasti. Ta presuda kojom su oni proglašeni državnim neprijateljima, i s tom presudom je njima konfiscirana sva imovina, pokretna i nepokretna, gdje god se ona nalazi. Ta presuda je nažalost još uvijek na snazi. A i s time, samim time što nam nije udovoljeno zahtjevu kojim smo mi i još neki podnosili za povrat imovine, znači još uvijek proces traje tog povratka imovine od 97. godine. Znači zemljište je tamo uglavnom zapušteno. U Zrinu danas živi tek 8 stanovnika, uglavnom pravoslavaca, nastavio je Petenjak, dodavši kako je jedina osoba hrvatske nacionalnosti koja je u osobnoj iskaznici kao mjesto prebivališta stoji Zrin, jedna povratnica iz Australije. Kako bi upozorila na probleme potomaka Zrinjana i na povijesnu istinu o stravičnom zločinu, prigodom 80 godina masakra scenaristica i redateljica Nada Prkačin snimila je dokumentarni film Zrin 1943. posvećen svim žrtvama komunističkih zločina. Film je već prikazan na puno mjesta, evo ovih samo dana od prošlog četvrtka, znači u četvrtku u Drenju, gdje je najveći broj Zrinjana doseljen. Poslije toga u subotu, prošlo sada je bilo u Đakovu, jučer je bilo u Belom Manastiru, danas će biti u Osijeku, sad u ovu nedjelju prošlo je bilo u Varaždinu. Prvi film prije samoga događaja prošle godine, prije 9. rujna kad se obilježavalo 80 godina stradanja, bio je prikazan u Zagrebu, Sisku. Osim toga, film Zrin 1943. prikazan je u Dubrovniku i Rijeci, a tijekom ove godine trebao bi prijeći cijelu Hrvatsku. Uz povijesne činjenice te brojne dokumente i fotografije, knjiga donosi i pisana svjedočanstva iz povijest preživjelih Zrinjana i aktera tih događaja. Snimatelji su bili Krešimir Lasić i Andrej Bunić, a montažer Goran Fistrić.